odnosno za mještane. Pitanje koliko je značajno za mještane Vukića, mjesne zajednice Kamenca, pokazuje njihov doček. Vidite i sami koliko su obradovali da se napravi ovaj put, općina Bihać sretna. Prvo hvala mještanima mjesne zajednice Kamenca, naselje Vukić, koji su izdvojili svojih 11.000 maraka da bi dobili ovaj put. Dužina puta je nekih 280 metara, vrijednost projekta je cirka 70.000 maraka. Ja presretan, ono što smo rekli, prvo započete projekte rješavamo i što budemo više mogli, bit ćemo u našim mjesnim zajednicama ulagati putnu infrastrukturu, jer definitivno nema ni jedne mjesne zajednice u kojoj ne treba puno toga da olakša život našim sugrađanima, a pogotovo ćemo ulagati u ona naselja i u mjesne zajednice gdje građani žele da zajedno s općinom ulažu u ovakve projekte. Još jednom hvala mještanima mjesne zajednice Kamenca za sve ono što ulažu u svoju mjesnu zajednicu. Ja bih se zahvalio i čestitao predsjedniku mjesne zajednice Okiću, koji je stvarno jedan od najboljih predsjednika mjesne zajednice, koji puno toga radi sa svojim sugrađanima i ovo daje jednu zaista veliku energiju i načelniku općine Bihać i svima onima koji rade u općini Bihać.